knjižnici i naše renome. Grad Kaštela ove godine obilježava dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i herojski otpor Vukovara i Škabrnje kroz prigodni program nazvan I u mom gradu svijetle Vukovar i Škabrnja. Program obuhvaća raznovrsne aktivnosti, uključujući književnu večer, filmske projekcije, izložbu dječjih radova, predstavu, zajedničko paljenje svijeća i svetu misu. Gradska knjižnica Kaštela u sklopu programa koji organizira grad Kaštela i u mom gradu Vukovar i Škabrnja svijetle organizirala je večerašnju tribinu Doba heroja kako smo branili Vukovar i Hrvatsku. Mogu reći kako mi je veliko zadovoljstvo što smo upravo uspjeli izvući onu emociju i sve ono, svi oni ciljevi su ispunjeni koje smo željeli ispuniti, a to je povezati stariju i mlađu generaciju, odnosno hrvatske branitelje koji su prije 33 godine bili u Vukovaru i koji su na drugim ratištima branili Hrvatsku. Odnosno svi oni koji su sa 20 i nešto godina puna srca i čista srca, puna emocije, krenuli braniti svoju domovinu kako bi napokon izvojevali taj tisućljetni san o samostalnoj i neovisnoj Hrvatskoj. Generacija današnja mora i treba saznati i nastaviti čuvati tu uspomenu na Domovinski rat. Na koji način oni to rade, to smo vidjeli večeras. Znači, spomenuli smo i Domofest, festival domoljubne pjesme koji Gradska knjižnica Kaštela organizira u suradnji sa školom Kneza Trpimira, a predstavili smo i maketu Vukovarskog tornja koja su djeca izradila u dječjem odjelu u Kašle Starome. Na događaju je prisustvovao i državni tajnik u Ministarstvu hrvatskih branitelja Zlatan Bašić. Ja sam među njima. Iskreno mi je drago sad nakon 33 godine što sam i tada osjetio da je vrijeme za takvu neku akciju, pothvat ili ne znam kako bih to nazvao. Možda vi u stvari ne možete znati da sam ja iz Omiša otišao za Vukovar 1.7.1991. godine sa 22 godine. Bio sam na Trpinskoj cesti, dva puta sam ranjen, zarobljen, 9 mjeseci logora. Ovdje sam kao državni tajnik Ministarstva branitelja. Pozdravljam sve večeras koji su bili još jednom, znači i vas koji gledate ili slušate, u ime prvog ministra branitelja Tome Medveda, u moje ime i u ime cijelog Ministarstva branitelja. Ja osobno volim ovakve tribine, ovakva događanja gdje mogu djeci, mladima, starijima, svima malo ispričati o tim danima. Iskreno radujem se što sam pozvan na ovo večeras i što smo ovo odradili, ja mislim, jako uspješno i na zadovoljstvo svih nas prisutnih. Svoj rad i natječaj za domoljubnu poeziju predstavio je Mate Buljubašić. A pazite, ja bih se osvrnio zapravo na moj početak, zapravo dolazak u Hrvatsku vojsku, pa bih spomenuo recimo 1990. godinu kad sam ja pripreme odradio za FC Kelne Fortuna iz Izdorfa, dobio papire za Njemačku i onda sam 1991. godine emigrirao u Hrvatsku iz Njemačke, dakle to je ovako malo specifično. Onda sam se priključio postrojbi u Žrnovnici, zapravo još to nije bila postrojba, to je bila jedna ilegalna grupa. Onda smo mi vršili opsade blokade raketne baze Žrnovnica, pa smo 16.9.1991. osvojili raketnu bazu i drugi jedan objekat koji je bio u Korešnici, 184. Mi smo, tu nam je bio recimo dovoljan, kako vam ja kazao, tu nam je bila jedna baza gdje smo se uježbavali, tu smo zatekli isto dosta oružja, tako da smo onda na terenima imali veoma dobro uspjeha, recimo naša bitka na Stolovima Crnoglavu koja je bila, naša satnija koja je tu iznila, dobro, mislim, pazite, neprijatelju je tada slomljena kičma, puno ih je znači poginulo u ljudi i tako dalje, tehnike smo isto i tako uništili, ali smo izgubili sve 5 svojih prijatelja. Kako je sve to izgledalo prije 30 godina podijelila je hrvatska braniteljica Doris Grgurin. Večeras sam evo morala dvije, tri stvari prisjetiti se koje su meni onako na srcu i dosta mi emocije izazivaju, jer ovaj tjedan je zaista jedan tjedan za sve nas koji smo bili u ratu, bilo u postrojbama ili kao civili,
poseban tjedan. Ali evo, naša ravnateljica Renata Dobrić se sjetila i mene pozvati na ovaj, možemo reći, okrugli stol predstavljanje branitelja koji su preživjeli rat, ali nisu nikako zaboravili, jeli, uspomene. Tako da ja sam govorila o svom ratnom putu kao vojne psihologice i malo kasnije nije samo to bilo, jel, u pitanju biti vojni psiholog, nego i što se događalo poslije rata. Poslije rata pokušala sam na određeni način zaboraviti neke teške stvari i ići dalje u životu kao što je većina naših bojovnika napravila. Sebe ne smatram apsolutno ni blizu onima koji su bili na prvoj crti ratišta. Dakle, moja malenkost je sudjelovala onim dijelu koliko je mogla. I sljedeće što sam učinila je bilo, bavila sam se eto kulturnim radom u svom malom kudu kojem pripadam, kud Karlovo i Tila, ovdje iz Kaštel Kambelovca, i napisala sam poneku pjesmu vezano za ratnu tematiku. O tome sam već razgovorila. Važnost ovog događaja počiva u okupljanju kako bi se prisjetili i odali počast žrtvama rata, te simbolično se povezali s gradovima koji su postali trajni simbol hrabrosti i stradanja.